nas sa srpskom kosom, to jest Kosmetu. Mi smo došli danas tu da malo to obiđemo, da vidimo narod kako živi ovaj srpski napaćeni. Jer znamo i mi kako smo proživljavali u Republici Srpskoj, najljepša, kako je izbjegove Pobjednji, Fatov i ostali gradovima Republike Srpske. Sad smiješ ti to, da? Dobro. Ovdje sasvim sve izgleda kao normalno, u stvari nije. Da se doći naš drugar koji će par riječi da kaže tu sad. Drago mi što ste došli da nas posjetite ovdje danas. Drago mi što sam mogao da vas koliko toliko ugostim u našem srpskom gradu Mitrovici, Srpska Mitrovica ili Severna Mitrovica, kako je zovu. Puno mi je srce ovako što ste vi došli kod nas. I evo, naravno, ne šiptarskim izborima, naravno, evo, pozivamo da bojkotujemo izbore. Bojkot za sve. Bojkot šiptarskim izborima u Bosanskoj Mitrovici, Srpskoj Mitrovici. Kako ide ona pjesma, plovi patka, plovi guska, bit će ovo zemlja srpska.